Po prvi puta u povijesti Osijeka ide se u sustavnu obnovu secesijskih fasada. S tim je ciljem gradska uprava početkom godine raspisala otvoreni natječaj za dodjelu potpora vlasnicima secesijskih objekata koji se odluče za obnovu pročelja. Iz sredstava spomeničke rente osigurano je 2,4 milijuna kuna za subvencioniranje obnove fasada, a inicijativa poprima sve šire razmjere. U prvom valu obuhvaćeno je 6 objekata. Gradonačelnik je obišao dva na kojima se fasade trenutno uređuju, zgradu bivše ugostiteljske škole te zgradu DORH-a. U pripremama su radovi na GIS-u, HNK je u završnoj fazi, a slijede i radovi na reformiranoj crkvi u ulici Šandora Petefija te na objektu u Kuhačevo 1. Namjeru za obnovu fasade na Europskoj aveniji pokazuju i pošta, KBC za dva svoja objekta te privatni stanari na brojevima 18 i 20. Gradonačelnik je ovakvim razmjerima inicijative zadovoljan, nazvavši ih malim osječkim pokretom u obnovi fasada. Na svečanoj sjednici Fakultetskog vijeća Filozofskog fakulteta u ovoj sastavnici Osječkog sveučilišta Josipa Jure Strossmayera, ravnateljica Agencije za znanost i visoko obrazovanje RH Jasmina Havranek uručila je certifikat za učinkovit, razvijen i funkcionalno ustrojen sustav osiguranja kvalitete. Ustanova koja želi dobiti certifikat mora proći postupak vanjske neovisne periodične prosudbe unutarnjeg sustava osiguranja kvalitete koji se provodi u ciklusima od 5 godina. Filozofski fakultet u Osijeku ima 55 godina dugu tradiciju odgoja i obrazovanja studenata, a ovo je priznanje potvrda izvrsnog rada svih zaposlenika i studenata. Osječki filozofski fakultet ovim se uvrstio među 10% certificiranih visokoobrazovanih ustanova u Republici Hrvatskoj. U Hrvatskoj se od 1995. obilježavaju dani europske baštine u okviru kojih se širi znanje i svijest o vlastitom kulturnom nasljeđu, no i vrijednostima drugih kultura, međusobnoj toleranciji i poštovanju. Dani europske baštine u Hrvatskoj 2016. obilježavaju se od 20. rujna do 26. listopada, a diljem zemlje organizirane su izložbe, radionice, predavanja te prezentacije posvećene promidžbi i obnovi kulturne baštine te važnosti uključenja zajednice kao jednog od ključnih partnera u očuvanju baštine. U sklopu Dana europske baštine u Gradskom muzeju Vukovar održane su prezentacije o procesu obnove muzeja i konzervatorsko-restauratorskim zahvatima na obnovi svečanih dvorana kao i namjeni pojedinih prostora dvorca Elc kroz stoljeća, zatim o aktivnostima i manifestacijama te radionicama posvećenih djeci i mladima od vremena povratka do završetka obnove i otvaranja stalnog postava muzeja. Iznad prosječne količine padalina koje su obilježile ovu godinu nisu išle na ruku hrvatskim pčelarima i medarima, pa je prinos dosta manjen od prethodnih sezona, no kvaliteta hrvatskog meda nikad nije bila upitna. Potvrdilo je to i 21. ocjenjivanje meda u Županijskoj komori Osijek, na koje je pristiglo 98 uzoraka iz cijele Hrvatske. Hrvatski medar danas u prosjeku ima 50 košnica, čime ne može biti konkurentan niti na domaćem tržištu, koje je zbog nedovoljne zakonske zaštite domaćeg proizvoda zasićeno jeftinim patvorinama iz Kine i Argentine. Ostaje prodaja otkupljivačima na sajmovima ili skučnog praga, a tako će biti sve dok država ne donese dugo najavljivani zakon o poštivanju dobre poljoprivredne prakse koji bi zaštitio domaće proizvođače meda. Jednom kad se to dogodi, ne treba sumnjati u znatno bolje rezultate, jer slavonski med već nosi oznaku izvornosti, a potvrdu kvalitete uskoro bi trebao dobiti i na razini Europske unije. Juniori i juniorke Osječke Slavonije Žito osvojili su druga mjesta u ekipnim konkurencijama na završnici prvenstva Hrvatske održanom u Zagrebu. Juniori su bili drugi u konkurenciji 9, a juniorke u konkurenciji 10 hrvatskih klubova. Najbolji pojedinačni rezultat od Osječana ostvarila je skakačica s motkom Elija Valentić, koja je uz pobjedu u Zagrebu s preskočenih 397 cm postavila novi državni juniorski rekord, te ujedno ostvarila normu za europsko juniorsko prvenstvo, što će se u srpnju 2017. održati u talijanskom gradu Grosseto. Ovaj rezultat ujedno je drugi najbolji rezultat u skoku s motkom za žene u Hrvatskoj. Pored Elije Valentić, prvo mjesto na zagrebačkoj završnici osvojila je Osječanka Barbara Vrhovac u trci na 800 metara s rezultatom 2:21:40. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme u kopnenim predjelima u svježe jutro, danju posvuda toplo na obali i otocima i vrlo toplo. U unutrašnjosti je mjestimice moguća jutarnja magla. Vjetar će u kopnenim predjelima biti slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperature zraka u kopnenoj će Hrvatskoj biti između 5 i 11, dok se u najtopljem dijelu dana očekuje većinom između 20 i 25 Celzijevih stupnjeva.